Dobro, došli u našu emisiju. Dobar dan, dragi gledatelji. Dobro došli u još jednu emisiju Dica. Jao, sretnih joj lica. Evo vidite dicu, oni su svi ajme meni sretnih lica, ali ja nikako nisam jutro sretnog lica. Ajme, boli me, ne mogu se uspraviti, tiša sam jutro sradit sklekove. Napravio sam 4,5 i 5, nikako nisam se mogao dignit. Zabolilo me, šta mislite, šta me zabolilo? Kralježnica. Kralježnica, ma daj, stvarno. A gdje je ta kralježnica? Tu. Iza mene kralježnica, zak tako je, boli me, a ja nju ne vidim nikako, kako ću ja nju vidit? Zato što ti je u koži unutra. Unutra ispod? Da. I još mi iza leđa. Pa kako će ja nju sad, kad me boli nos, ja vidim nos u ogledalu, kažem, evo boli me nos, kad me boli zub, otvorim usta, aha, kako ću s kralježnicom? Otvoriš se kameru, na to snimi i onda poslije pogledaš. Aha, dobro, pa pametno, lukavo. Evo sad ću kameru, jel ovo kralježnica? Da. Jel ovo kralježnica? Da. Nije. Jel ovo kralježnica? Da. Jel ovo? Da. Pa da, kako ide, odakle, dokle ona ide? Odavde. Ou, pa di, a mene boli ovdje. Na dnu. Jao. I bija sam s imam jednu doktoricu, znam, zubaricu, došao ja kod nje, ajme, meni boli me. A ona kaže, ma gdje si meni došao? Pa kaže, pa šta ja znam, ti si doktorica, pomozi. Ma ja zube popravljam, tebi treba neko drugi. A ja nemam pojma ko mi treba. Pa kaže, možda sam vama, možda nalazi zub. A kako ću ja, bum. Ali kako ću ja, di ću ja sad s ovu kralježnicu, kome ću se obratiti? Gore. Gore, di gore? Gore, polako, rano je još za gore. Di gore? Aha. Skale i... A šta ima tamo? Ma neki tamo čovjek radi čuda. Radi čuda? Ajme onda gore. Ajde, molim te. Samo polako, ne mogu ja za vama. Kako ćemo? Gdje ćemo pozvoniti? Više, ona sve zna. U pomoć! Ajmo gore, polako, ja ću za vama. Ajme meni. Dobar dan. I drago mi je. Ja sam Hrepa. Vladimir, drago mi je. Evo, mene je Dora dovela i nas sve dole malo tu do vas. Vidite, ja sam jutro sišao radi sklekove proljeće, tija sam malo vježbat i onda sam napravio 4,5 skleka i onu drugu polovicu od petoga nisam, stislo me ovdje dole i boli me kralježnica užas pri dnu. I evo, i ovo su sve mladi momci i cure koji su u razvoju i kako da mi nekako malo više saznamo o toj kralježnici, jel? Da pomognemo i njima i meni i kako sad s tim i šta ćemo sa tom kralježnicom? Masirati ju. I šta ćemo mi sa Barba Vladimira pitati uz kralježnice? Pa, jel on može tu kralježnicu popraviti? Aha, evo interesantno pitanje. Evo, moja kralježnica očito ima neku bol. Kako se može i da li se može popraviti kralježnica? I otkad se uopće te kralježnice, otkad je čovjek otkrija da ima kralježnicu? Pa odlično pitanje i odlično ovaj savjet od Dore što treba ovaj masirat leđa i kralježnicu održavati kao što ovaj zub održava, znači peremo zubu jutro i tako dalje. Ovaj masaža je odlična, to jest znači masaža mišića, ali prije što ovaj, se radi masaža bilo je bolje čak da su ti kralježnici na mjestu, znači ti kosti koji drže te mišiće da su oni na mjeste malo i to ovaj, to recimo radi kiropraktika i tako dalje, ovaj, održavanje kralježnice i kralješke. I onda kad su kralježnice na mjestu, masaža je djelotvornija. A kako da mi sad vidimo kralježnicu? Ja bih rado izvadio svoju vanka, ali ne znam... Ali, imamo jedan posučemo ovdje jednu kralježnicu, da ne moraš aha, ti izvadio. Ima jedna koja će neko izvadio prije. Da, aha. Aha. Možemo donijeti vam. Čija je to tvoja? Nije tvoja? Ne. A čija je onda ovo kralježnica? Pa ovo je jedan model kralježnice, znači nije prava. Da, to smo ovaj... To je od plastike, znači nije od kosti. Plastična? Da, plastična kralježnica i ovaj, kralježnica drži lubanju, možete cijelo tijelo strukturu. A lubanje glava? Ovo je glava, jel? A da, to je zdjelica, dole je zdjelica, gore je glava. Ovdje treba doći glava, aha. I oči gledaju napred, znači ovo su leđa, ovo je napred stomak. Aha, da, ovo su leđa, tako a je. Ovo je vamo da prostite da, malo ovdje izdad, jel? Donji dio leđa, turiti, noge di izlaze, ovdje iz kukova. I to je kralježnica. To je kralježnica. A šta je sve ovo? A ovo su kralježci, znači svaki ovaj kralježak je jedan kao zglob
koji ovaj, pokreće kralježnicu, okreće, znači, možemo svi ukretiti kralježnicu i lijevo i desno i gore i dole, znači to su znači, pokretljivi zglobovi. Tako se i ona okreće. Ona se kralježnica kad se sada... moja se slabo okreće danas. Je, ha? Znači, tebe, ja mislim, boli ovaj lumbalni dio, ovaj donji dio kralježnice koji je opterećen pri dugom sjedanju. Znači, sav teret kralježnice je ovaj lumbalni dio, četvrti, peti lumbalni, prvi sakralni, znači su donji dio leđa koji generalno bole kad se čovjek duže sjedi, da. Tako da, treba isto tu vježbat, treba održavati kralježnicu, kažem, kao zube kad čovjek pere, djete pere ovaj... Djeca ujutru zubu pere u kada su stodnili tako ja isto i na večer. Zube i... Pa je. Ovako slomo. Da. Aha. Tako treba kralježnicu održavati, znači vježbati, istezati. Ovaj kralježnicu ima, položaj kralježnicu je ovaj kao jedan dupli S. Ovaj dupli S pravi, vidiš. Da, da, da. I onda ovaj donji dio treba ići prema naprijed, a kad pri dugom sjedanju on se izravna, on napravi pritisak na ove diskove. A diskovi su te pločice, kao spužvaste pločice između kralježaka, aha. I onda kad se ona pritisne, onda izađe van i boli. Boli, bude ovako crveno, vidiš. I sad recite mi vi, puno djece danas sjedi za kompjuterom. A to isto ne valja, da. Zato što kraljevnica napravljena se giba i kreće, a ne statično ovako stoji, da stoji na jednom mjestu i se savija napred na kompjuteru. Ako je ovo kompjuter, tamo on se ovako napred savija. Ona se pritisne sa prednji dio, zato boli. Da, eto, djeco, ni... vidite, čujete li, mene boli kraljevnica ne zbog sklekova. Ne zbog sklekova, ne. Aha, znači nisu sklekovi krivi. Nisu sklekovi, ni malo krivi. Nekog šta je najviše krivi, kompjuter. Sjedenje dugo. Jao, sjedenje. Ali kako da sad ja znam da moram i dalje sjediti za kompjuterom. Aha. Šta da radim da ja, da mi to nekako ublaži, kakve ima neke vježbe ili... A kako da ne? Tako, pa eto, ima ovaj... Znači, kad prođe, jel? Znači, u školi se mora sjediti na miru i slušati, jer tako da. Se uči najbolje da. Kad se sjedi i sluša učitelja, ne? Ali onda, nakon škole, ne bi trebali još sjediti, nego bi trebali se kretati, ovaj, bilo kako kretanje, dobro vježbanje, a najbolje bi rekao za dugo sjedenje je istezanje unatrag. Pitanje. Ima dosta zadaće i učenja, pa onda opet jedimo. E, tako je. Znači, učenje nakon škole, možeš leći na stomak od kuće, staviti neke jastuke ispod sebe i na ležeći učiti. Mm. Dakle, djeco, cijelo jutro ili cijelo popodne znate sjediti u školi. Onda dođete kući, pa onda još sjedite za kompjuter. I onda dođe nam vrijeme za učenje, opet bi morali sjediti. I onda, da ne učite sjedeći, sad će nam David pokazati kako se može učiti i štediti kralježnicu, jel tako? Tako, znači ne samo štedi kralježnicu, nego se i popravi ona recimo greška što se pravi pri dugom sjedinju, to jest ona savinja i naprijed. Dakle, David će dobiti knjigu Vaše zdravlje, recimo to je kao matematika. I kako sad treba učiti, tako ležeći? Ne učim matematiku, učim samo prirodu. Aha, prirodu. Ja bih rekao, čak možemo neki jastuk staviti ispod ovako, ispod prsa. One su ruke opuštene i slobodne. Aha, pa se može čak i pisati zadaću, ne moram samo čitati. Aha, ovako se stavi jastuk. Ili dva jastuka. Dva jastuka, nasloni se i ona se lijepo uči. I onda to pomaže kralježnici. Ona se ovaj donji dio kralježnice gura naprijed, jer on pri sjedinu izađe van i prema nazad. Aha. A ovaj gornji dio koji se savija naprijed, se isto savija naprijed. Znači, lijepo se kompenzira za osavijenje naprijed, savija se nazad. I onda bude balans. Znači, ja recimo kad ujutro idem pročitati Slonu u Dalmaciju, bolje mi je ovako leći čitati nego ono za stolom i za kompjuterom. Za promjenu, da. Za promjenu. A šta još možemo reći u vezi kralježnice? Koji je dio važan kralježnice? Pa recimo su svi dijelovi kralježnice važni, međutim ovaj prvi vratni kralježak koji nosi lubanju, on je ovaj, imate ne sve bude uvrnuti i isčašen, rotiran. Aha. I onda kad on krivo stoji, onda cijela se kralježnica uvrne da bi glava ravno stojala. Glava nosi, atlas nosi glavu, on ako stoji kosu i krivo, leđa se uvrnu. A jel možete pomoći ove glave? Može, čija je ovo glava? Gusarska neka? Eto, to je, ima ista plastična glava, znači nije nikakvi dobrovoljac ovdje, nego to je model glave i ovaj... I tako, znači taj atlas on drži glavu. I da atlas bi... drži, znači atlas tako. Nije ono za čitat za zemljopis. Zemljopis, tako je. Znači ono je nazvano po mitološkom divu koji nosi zemaljsku kuglu na svom atlasu, na svom vratu. Zato se atlas zove tako. Zato se atlas zove atlas. Atlas ko prvi vratni kralj. Po ovome atlasu. Po ovome atlasu, tako je tu. Glava. Ovo je glava i onda je atlas ode gore uz lubanju gore tu i tu. Ajmo na masažu.